Mi slavimo danas ime Marijino po kalendaru, a po svetkovini sutra. I mi smo čuli evanđelski tekst kojega bi svaki čovjek vjere koji prijeđe prag crkve mogao ponoviti. I onda cijeli život uvijek kažemo: anđeo navijestio Mariji, Marija začela po Duhu Svetom, rodila Krista i sve riješeno. E, to tako neće ići. Drugim riječima, nema sumnje da je Marija izabrana od Boga. Ali u njezinu slobodu i izbor apsolutno živi Bog nije vršio nikakav pritisak. I evanđelist Luka, koji ovo piše, on piše na temelju svjedočanstva koje je njemu Marija govorila, pričala, kad je već sve prošlo. Marija je u svom svakodnevnom životu. Živi u Nazaretu, nije u hramu ili u crkvi, jest u svojoj kućici, kakva je, takva je, i njoj dolazi anđel. I pozdravlja je. I red je. Tko god dođe nekome, pozdravlja. Ali je pozdravlja neobično. Zdravo, milosti puna, Gospodin s tobom. I Marija se smete. To joj iznenađenje. Ona ne zna da je milosti puna i ona ne zna da je izbor Boga. I nju obuzima strah. I njoj anđeo kaže: ne boj se. To znači, Bog traži slobodne ljude, ne iz straha. Kaže njoj anđeo: ti ćeš začeti roditi sina, začećeš po Duhu Svetomu i nadinut ćeš mu ime Isus. To znači, navješćujem ti sve gotovo. Ti si izbor Boga, ti ćeš začet po Duhu Svetom i ti ćeš mu nadjenet ime Isus. Dakle, Mariji je dano od anđela kako će povijest početi s Kristom. E sad, Marija je hrabra djevojka. I ona stupa s anđelom u kontakt. I ona je na temelju svoje vjere svjesna: slušaj ti, što ti to meni govoriš, ja imam pravo pitat. I ona anđelu izgovara tezu, pa mu kaže: prvo, kako će to biti kad ja muža nema, ne poznajem, nisam udana. Ona hoće reći anđelu: ja ne znam kako se dijete može začeti osim kroz ljubav brak, muža i žene. E, ali njoj anđeo kaže: to će biti po Duhu Svetu. To je intervencija Boga. To je snaga Boga. I onda je Luka evanđelist pravi paralelu i kaže: vidiš, Mario, tvoja rodica Elizabeta je rodila u starosti. Zašto joj govori u starosti? Da joj podigne svijest vjere, inače sa žena rodi dijete sa 70 godina. To nije prirodno. I onda kaže: vidiš, tvoje rođakinje Elizabete, kaže, ona je prozvana nerotkinjom i u starosti je začela. I anđeo njoj kaže: vidiš, živom Bogu nije ništa nemoguće. On to može riješiti. Jer što je Bogu moguće? Sve. Tko ga ograničava? Čovjek. Zašto Luka uspoređuje Elizabetu i Mariju? Gledajte, Zaharija i Elizabeta su roditelji Ivana Krstitelja, to znam. Ivan je bio velik. Zahariji, isti anđeo koji dolazi Mariji, došao je Zahariji.
i kaže njemu, Zaharija, tvoja žena Elizabeta će začeti roditi sina. Što je to? I čovjek ne vjeruje. Čovjek ne vjeruje. On stoji u hramu, ondje gdje je Bog. To je kao da mi sad, kad izložimo presveto, da ja kažem ja ne vjerujem. To radi Zaharija. Zaharija ne kaže nema Boga. Ne. Niti on kaže kako će to biti. Ne. Nego Zaharija misli, slušaj, ja sam i moja žena molili, postili, klečali i ništa. Sad kad ne možemo imati djecu, ti kažeš ona će začeti, to je nemoguće. Dakle, Zaharija ograničava Boga. Marija, kad ona govori anđelu, ona ne kaže anđelu kao Zaharija, ne može biti, nego... Kad Marija govori anđelu, kao da mu hoće reći, pa nije moguće da ja dobijem dijete. Nema muža, nisam udana, djevojka sam. Prema tome, kao da mu kaže, koji je to drukčiji način? Kako ja mogu začeti Boga, Krista? Onda njoj anđeo kaže, to je po Duhu Svetom. I onda nju anđeo poučava. To je moguće Bogu. Ta Bogu je sve moguće. Dakle, to znači, kad Marija govori, na kraju, što govori? Neka mi bude po tvojoj riječi. To znači ovako. Kao da Marija kaže anđelu, ja stvarno puno ne razumijem šta mi ti govoriš. Ne shvaćam. Ali, ja tvojoj riječi, odnosno riječi Boga, vjerujem. To je bit. Drugim riječima, ako mi vjerujemo samo Bogu ono što mi mislimo i znamo, to dovoljno nije. Gledajte, mi kad vjerujemo jedni drugima, vjera nadilazi naše znanje o čovjeku. Zato nas neki ljudi iznenade ugodno, a neki neugodno. Prema tome, anđeo hoće reći Mariji i kaže joj, Duh Sveti sići će na tebe i sila Svevišnjega osjenuti. To znači, Bog ima rješenje, samo u to rješenje trebaš povjerovati. Dakle, snaga Boga kroz Duha Svetoga bit će razlog da ćeš ti začeti roditi dijete i on će biti Isus. I kaže, on će biti velik. On će biti sin Svevišnjega. I za nikoga u Bibliji ne stoji da će biti velik, odnosno sin Svevišnjega, nego za Isusa Krista. Zato, kad gledamo sve zajedno, ove dvije žene koje danas evanđelje spominje Mariju i Elizabetu, jedna je starica, ne može imati djecu. Druga je djevojka, nema brak. I živi Bog i jedno i drugo i daje dijete. I Bog hoće pokazati sve je moguće. Sve mogu. No često puta mi svojom poluvjerom ili nevjerom ili nekakvom površnom vjerom, onda kao da mi imamo uvid što i koliko Bog može, odnosno ne može. I to je varka. To je varka. Dakle, ja ne mogu znati više od Boga. Niti mogu znati koliko On zna. Ali mogu povjerovati da ono što je moja bol, moja nada, moja muka, moje povjerenje, da zato živi Bog ima ono što se zove rješenje. Dakle, Marija nije shvatila sve, nije razumjela sve. Uostalom, pogledajte svoju djecu. Je li vi ko svoje djece razumijete sve njihove reakcije? Sigurno ne. Sigurno ne. Ali vi stvarate jedno ozračje povjerenja tako da Marija, koja nije sve shvatila, ona kaže Bogu, neka mi bude po riječi tvojoj. To znači, ja tvojoj Bože riječi vjerujem. I zato je strahovito važno
Kako mi ljudi izgovaramo riječ i tko to našoj riječi vjeruje. I mi smo razdvojili riječ i istinu. Istina ide jednim smjerom, riječ ima drugi smjer. I onda imamo jednu finu fasadu izvana, ali ono što je životna zbilja to često ne pokriva. Zato je sjajna Marijina reakcija, ja to Bože sve ne razumijem, ali vjerujem tvojoj riječi da ti znaš sve ono što je najbolje